Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Ustavni sud odbio zahtjev banaka da suspendira postupak konverzije kredita u švicarcima. Kad će donijeti konačnu presudu, nije poznato. Evo što još izdvajamo iz Dnevnika. Most prekinuo suradnju s Dragom Prgometom, izgubili povjerenje jer je na svoju ruku razgovarao s Milanovićem. Slovenija odbija ukloniti ogradu s hrvatskog teritorija. Tvrdi, granica nije dogovorena. Poslala policijsko pojačanje te nastavlja dizati žicu. Potpredsjednik SAD-a Joe Biden stiže za 2 tjedna u Zagreb na summit čelnika država jugoistočne Europe. Sanader i dalje ostaje u zatvoru. Vrhovni sud prihvatio žalbu USKOK-a na prihvaćanje nekretnina za jamčevinu. Zakon o švicarcima i dalje je na snazi. Odluka je to Ustavnog suda koji je pritisnut aferama neuobičajeno održao preskonferenciju i objavio kako dok oni na ocjene ustavnost zakon o konverziji, zakon se provodi. Čekali su da završe izbori, a onda stali pred kamere. Ustavni sud negirao je optužbe da su s HDZ-om i bankama dogovorili rušenje zakona o švicarcima i objavili što misle o zahtjevima da se zakon do konačne odluke privremeno obustavi. Ustavni sud ocijenio je da te prijedloge za izricanje privremene mjere neće prihvatiti i da neće izreći privremenu mjeru. Drugim riječima, oba osporena zakona i dalje su u primjeni i oba pravno obvezuju svoje adresate. Zakon koji omogućuje konverziju kredita i švicarskih franaka u euro na ocjenu ustavnosti poslalo je 8 banaka i 4 fizičke osobe, a odbijanje privremene suspenzije razveselilo je oko 55 tisuća obitelji. Konkretno znači da će se glavnice smanjiti za 30% i da će u buduće plaćati rate u euro valuti, da više neće biti nad njima mač CHF valute, ali ja kažem doviđenja CHF, dobar dan euro, i to opet nije baš sigurna stvar. Prvi izračun i konverzije već su stigli, no udruga Franak primijetila je da su neke banke u ugovore uglavile odredbe po kojima sve to ne bi vrijedilo, a bankama bi se moralo i vratiti u slučaju ukidanja zakona. Razljutila je to ministra Lalovca jednako kako ga je razveselila odluka Ustavnog suda. U roku 24 sata moraju istiskati nove ugovore, anekse ugovora, moraju ponovo to sve distribuirati, moraju dignuti cijelu banku na noge, sve banke koje su to radile, ili će biti strašno kažnjene od strane Ministarstva financija i Hrvatske narodne banke. Znači, zaradit ćemo nešto novaca na njihovoj gluposti. Na njihovoj gluposti, na njihovoj bahatosti. Hrvatska udruga banaka podsjetila je da nisu oni napisali tužbe, ali i da današnja odluka nije konačna. To je istina, kaže stručnjakinja za ustavno pravo. Odluka svakako na posljedku može biti drukčija, ali i objašnjava što zapravo ovo pravno znači. Takve mjere da se obustave primjena zakona donosi se samo u trenucima očite neustavnosti, dakle onda kada čak nije ni potrebno dalje provesti postupak, a da nam bude posve jasno da tu nešto ne štima ili da imamo ogromne sumnje u takvu neustavnost. Dakle, na prvi pogled zakon nije neustavan. Slijedi dugotrajan period ocjene ustavnosti, trajat će dugo, mjesecima, možda čak i godinama, a do tada će, kažu udruzi Franac, sve konverzije biti provedene. Čak i ako se zakon ukine, poručuju, ono što je bilo vrijedi i ne poništava se. Vanja Kranic, N1, Zagreb. I 2 prozivane sutkinje Ustavnog suda obratile su se javnosti. Slavica Banić uhvaćena je u kontaktu sa Zdravkom Mamićem, koji je tajno praćen zbog sumnji da lobira za rušenje zakona o sportu, a sutkinja Snježana Bagić je pak odbacila optužbe da je prepisala znanstveni rad, ali je priznala da je koristila rad kolege za svoj referat, a to nije navela. Propust postoji. Za njega snosim osobnu odgovornost. Njime sam učinila štetu sebi, ali i dovela u pitanje dignitet Ustavnog suda Republike Hrvatske, zbog čega se ispričavam i javnosti i svojim kolegama. Iskreno mi je žao što su moj privatni, površni i usputni kontakt sa Zdravkom Mamićem, kao i konstrukcije koje su s tim u vezi iznesene, proizveli posljedicu kojom javnost propituje vjerodostojnost Ustavnog suda.
Takvo neosnovano obrušavanje na Ustavni sud teško podnosim. Tajni sastanak s premijerom Milanovićem stajao je dragu prgometa suradnje s Mostom. Raskol je počeo među onima koji su javno zagovarali nacionalno jedinstvo. Nervoza u HDZ-u. Jer vas mogu zamoliti da me ne pitate, ako sam vam rekao da neću davati izjave, onda neću davati izjave. Hvala vam lijepa. Vidimo se kasnije. Hvala lijepa. Je to dokaz da oni idu sa SDP-om? Pa nemojte, pregovori se vode. Pregovori se vode. Hvala vam lijepa. Gospodin Karamarko, jeste li se sastali s prgometom danas? Nemamo izjava nikakvih izjave. Doviđenja. A kako komentirate? Nemamo nikak, imali smo sastanak i to je sve, doviđenja. Ona je jučer službeni, tom govorim. Predsjednik HDZ-a naglasio je službeni jer je nakon njega uslijedio još jedan neslužbeni, na koji HDZ nije pozvan. Ministar obrane Ante Kotromanović ugostio je u srijedu navečer premijera Zorana Milanovića i jednog od čelnika Mosta, Dragu Prgometa. Ostali iz Mosta nisu bili pozvani, stoga su danas prekinuli suradnju s Prgometom. Individualizam koji mi njegujemo, on je svakako nešto što nam je prednost. Međutim, ono što ne želimo, a to je da neko vodi individualne razgovore i pregovore. Prgomet svoj mandat može zadržati, no navodno želi za sobom povući još nekoliko zastupnika Mosta sklonih suradnji sa SDP-om. Sudionici spornog susreta na kojem se pretpostavlja se to dogovaralo nisu bili dostupni za izjave. Ministar domaćin je preko noći otišao na godišnji odmor i na sjednicu vlade poslao svoju zamjenicu, a premijer nije napuštao automobil dok nije poletio na Maltu. O tajnom SDP-ovom sastanku s Prgometom ni ostali nisu bili pričljiviji. Ako me nije naštetilo, formirat ćemo vladu, sve će biti u redu. Imate li kakve vijesti o koaliciji, sporazum, razgovor? U ovom trenutku nemam ništa novo. Kako što bi vam mogao reći. Hvala vam lijepa. Ja zaista tamo nisam bio, ne mogu vam ja ništa reći. Priča se da je Mostu ponuđeno 4 do 5 ministarskih mjesta. Što vi mislite o tome? Ništa. Hvala vam. Bez izjave o izborima. Ako imate šta o resoru, slobodno. Hoće li Most dobiti vaš resor? Hvala lijepa. Doviđenja. Milan Bandić u čitavoj se priči o tajnim pregovorima samo kaže našao na krivom mjestu u krivo vrijeme. Istom kao Karamarko. Kamen mi je sa srca pao kad je pitanje bilo gdje sam bio. Veli, ja bio sam u hotelu. A znate kaj se u hotelu radi? Ne? Održavaju se tajni sastanci pod lažnim imenom. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. A u Mostu danas izjave daju na kapaljku. Katarina Brečić je ispred sjedišta stranke u Zagrebu. Katarina, što se može saznati u Mostu nakon razlaza s Prgometom? Što poručuje Prgomet? Čelni čovjek Mosta Božo Petro poručuje da mu je žao Drage Prgometa, da je on 100 puta časnija osoba od ostalih političara na hrvatskoj političkoj sceni, no da su se neke stvari odvijale na neadekvatan način i da se zato trebalo ovako reagirati. Sam Drago Prgomet poslije podne je proveo ispijajući kave u kafićima u centru Zagreba i to u blizini sjedišta Mosta. Nevoljko je odgovarao na pitanja medija. Nismo dakle uspjeli dobiti odgovor na pitanje zašto se tajno sastao sa Zoranom Milanovićem. A Zoran Milanović poslije podne bio na Malti gdje je sastanak čelnika Europske unije oko izbjegličke krize. On je pak tek kratko rekao da je razgovarao s Prgometom o sadašnjosti i budućnosti Hrvatske, no ne želi dalje komentirati kako ne bi kompromitirao daljnje razgovore. Ono što se nakon svega što se ovaj čitavi dan događalo, ono što Drago Prgomet poručio izjavi medijima je da se osjeća dobro. Dobit ćete informaciju popodne. Kada popodne? Na vrijeme. Što znači, je li sastanak sa Milanovićem da ste bio izbrojeno? Hvala. Što ćete s mandatom? Pitajte 22.000 građana koji su glasovali za mene. Kako komentirate ovo izbacivanje iz Mosta? Kako ste? Dobro, kako ste vi? Dobro. Prekinuli ste mi kavu sa jednom dragom kolegicom, ali eto. Jeste ljuti što su vas izbacili stranke? Zašto su to učinili? Lijepi i ugodan dan vam želim. Hvala. Naravno, odmah su se otvorile spekulacije hoće li se netko od 18 preostalih članova Mosta prikloniti Dragi Prgometu. Ono što neslužbeno doznajemo u Mostu je da je njih 15, uključujući Božu Petrova i dalje na okupu, da su homogeni. Ko su ta trojica koji su se možebitno priklonila Dragi Prgometu, nisu nam htjeli reći. Katarina Brečić izvijestila je o raskolu u Mostu. Potvrđeno je da je zadarska policija u subotu, dan uoči parlamentarnih izbora, uhitila Zadranina kojega sumnjiči da je SMS porukama smrću prijetio ministru branitelja Predragu Matiću.
Protiv muškarca je podnijeta kaznena prijava. Prosvjednicima, invalidima iz Domovinskog rata u šatoru u Savskoj ulici u Zagrebu isključena je struja. No oni opovrgavaju natpise nekih portala da su blokirali ulaz u Ministarstvo branitelja. Poručuju kako žele da se prema njima odnosi kao prema migrantima u Slavonskom Brodu. Razlog tome je neslužbeno, to što je Matić naložio da se prosvjednicima iz Savske isključi struja. Matić je poručio kako je u Savskoj 66 zbog izbornih rezultata zavladala napetost. Jutros sam ponovo bio izložen vrijeđanju, dakle pored onih prijetnji smrću koje mi stižu, ponovo jutros su mi dobacivali, vrijeđali, dakle pravna država treba svoje raditi. Ali evo, ja ću im struju vratiti, priključiti, a još jedan put nakon skoro 400 dana sačekat ću da vidim da li će neko reći oprosti Fred, ne smijete niko vrijeđati na osobnoj razini. Evo. Voza je prisutna, to je očigledno da je prisutna, ali tome im ja nisam kriv. Uistinu, niti ja, niti moja obitelj im u tome nisu krivi i ono što ja trpim već godinu i nešto dana, to stvarno ne bi magarac istrpio i jednostavno, evo, svako strpljenje ima kraja. A... Poznato vam je da jutros Predrag Matić donio odluku da se isključi struja braniteljima u Savskoj 66. Međutim, ta odluka nije odluka Predraga Matića, već ono što govorimo cijelo vrijeme, odluka Zorana Milanovića. Svjedoci ste ono o čemu smo govorili, da se u ovih godinu i više dana pokušavaju izazvati incidenti ovdje. Ali zanimljivo da ti incidenti bude uvijek u trenutku kada se nešto drugo događa u Hrvatskoj državi. Tako se i ovaj put htjelo skrenuti pozornost na branitelje u Savskoj 66, da se izazove incident, da se ne razgovara u hrvatskoj javnosti onome koji je problem u Hrvatskoj državi. A to je očito u ovom trenutku kako sastaviti hrvatsku vladu. A u nastavku dnevnika pogledajte još i ovo. Američki potpredsjednik Joe Biden dolazi u Zagreb 25. studenog na summit čelnika država jugoistočne Europe. Ponovno napeti odnosi između Zagreba i Ljubljane. Hrvatska je uputila prosvjednu notu Sloveniji jer tvrdi da je žičanu ogradu uz granicu na nekim dijelovima podigla na hrvatskom teritoriju. Tina Kosor-Giljević je na hrvatsko-slovenskoj granici u mjestu Harmica. Tina, kako slovenska strana odgovara na hrvatske optužbe? Slovensko ministarstvo vanjskih poslova odgovorilo je danas na prosvjednu notu koju je uputilo Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova i u kratkim crtama slovenska strana tvrdi kako nisu povrijedili hrvatski državni teritorij. Izgradnjom ove bodljikave žice. Oni dalje inzistiraju, ne nazivaju ovo bodljikavom žicom, već tvrde da je to tehnička zapreka. Smatraju da je ona postavljena samo kako bi usmjerila izbjeglice na mjestima gdje je njihov prihvat kontroliran. Oni tvrde kako postavljanje ove žice ne znači demarkaciju državne granice između Hrvatske i Slovenije i da su o tome već obavijestili i hrvatsku vladu, ali i arbitražni sud u Den Hagu. Hrvatske policije danas nije bilo na granici, ali negdje oko 12 sati stigla je ovdje specijalna policija slovenska. Oni su ovdje došli, praktički su postavili ovo vozilo, zagradili su prilaz ovom spornom području kako niko ne bi prišao tom području gdje je izgrađena žica. Specijalci stoje tu već cijelo poslijepodne. Zanimljivo je da ako pogledate karte i ako otvorite Google Maps, pa čak i ako razgovarate sa lokalnim stanovništvom ovdje i sa hrvatske strane i sa slovenske strane, oni će vam svi reći da granica uistinu ide vijugavo i da doista postoje džepovi hrvatskog teritorija sa ove strane Sutle i isto kao što postoje džepovi slovenskog teritorija s druge strane Sutle. Međutim, slovenska strana ne uvažava argumente i poručuje da neće micati žicu. Više pogledajmo u prilogu. Slovenska vojska je nastavila izgradnju žičane ograde na zelenoj granici s Hrvatskom. Na području od Rigonca prema sjeveru izgrađene oko 3 km, ali gradila se i na drugim dijelovima, ukupno gotovo 10 km. Na Harmici pogranično stanovništvo negoduje. Mene to podsjeća na Berlin. Stvarno, ovo nije normalno. Prvo, drugo, ta žica ne može zaustaviti ništa. Kad bi neko htio. Samo će srne, mi imamo jako puno srna, tu vam dođu iza na moj voćnjak, srne po 3-4 dođu, mlade srne će se uhvatiti. Izgradnjom žice Slovenci su ušli i na hrvatski teritorij. Ta zemlja je uvijek hrvatska bila, jer je prije Sutla vam kružila iza Bjutića, i znači kad
Sravnali Sutlu, onda je ostala ta zemlja tamo. To je znači hrvatska zemlja uve, to su 4 vlasnika tamo. Znači i vaš suprug isto tamo posjeduje zemlju? Ne, ne, ne. On ne posjeduje, mi ne posjedujemo. Samo vam kažem da, su to da je to hrvatska zemlja. I što kažu vlasnici te zemlje? Pa bili su vlasnici tu. Jučer je vlasnik teo iđe orat zemlju, nisu mu dali. Jer su postavljali žicu, pa se siroček dobro slom živaca. Pa okay, ja više ne mogu na svoju zemlju šorati. Cijelom situacijom i tenzijama nisu zadovoljni s druge strane granice. Žalostan da se to događa u Europi. Žalostan sam da se ovo događa u Europi u ovom stoljeću. Smatram da se radi o velikoj crnoj mrlji, poneprije europske politike, potom i slovenske i hrvatske. Najviše će trpjeti ljudi uz granicu jer smo tu uvijek živjeli zajedno i ta žica će nas ponovno razdvojiti. Zbog zadiranja u hrvatski teritorij, Hrvatska je uputila prosvjednu notu. Poslali smo notu Sloveniji, odnosno obavijestili smo ih da o noti i bit će im danas uručena nota. To je ista situacija kakvu smo imali već sa Mađarskom. Isto smo na isti način reagirali i Mađari su pomaknuli tu žicu koju su bili stavili. A hrvatski premijer za sada samo odgovara. Ograditi oko graničnog prijelaza samo par kilometara ne znači ništa, ali evo sad smo razgovarali o svemu što možemo napraviti, a možemo napraviti da se izbjegnu bilo kakve trzavice, jer nema razloga za to. A do njih često dolazi i zbog nesporazuma, zbog propusta o komunikaciji, a u stvari nema ničeg ozbiljnog. No Slovenci ogradu očito ne misle pomicati. Na granicu su stigli slovenski specijalci, očito kako bi zaštitili prilaz ogradi. Državni tajnik slovenskog MUP-a tvrdi kako je ograda postavljena na slovenskom teritoriju. Ali smo na našem zemlju, ali ne. Jesmo li na našem teritoriju ili ne, već smo objasnili. Mislim da u ničemu ne posezamo niti prelazimo na područje Republike Hrvatske. Ne vidim ni jedan razlog da bi te tehničke zapreke bile uklonjene. Slovenci će odgovoriti na hrvatsku notu, no za sada neće pomicati ogradu, već nastavljaju njenu gradnju. Tina, o žici na granici hrvatska predsjednica razgovarala je danas i sa slovenskim predsjednikom. Što su poručili? Pa ako je suditi prema kratkim izjavama koje su i predsjednik i predsjednica dali nakon njihovog sastanka, oni tvrde da nema neslaganja i zajednički tvrde da treba izbjegavati incidente i konflikte. Poslušajmo te izjave. Danas smo naravno isto tako u svjetlu događaja na hrvatsko-slovenskoj granici osvrnuli se i na ta pitanja i u potpunosti smo se složili da ne smijemo dopustiti nikakve incidente koji će narušiti naše prijateljske odnose, nego da o bilo kojem potezu i o svemu što se događa moramo razgovarati otvoreno, prije svega između vlada dviju država, između relevantnih ministarstava i ne dopustiti da to narušava naše međusobne odnose. Tisto s čemer se suočavamo danas je velika vjerojatnost. Ono s čime se suočavamo danas je velika mogućnost da će protočnost na slovensko-austrijskoj granici biti manja nego je bila u prošlosti. Ta smanjena protočnost na slovensko-austrijskoj granici zahtjeva od slovenskih vlasti da približno tako reguliraju i protočnost na slovensko-hrvatskoj granici. To će vjerojatno zahtijevati onda i od hrvatskih vlasti da slično postupe na granici sa Srbijom i tako dalje sve do izvora problema. Sve do izvora problema. Hrvatsko-slovenski odnosi očito ostaju zapetljani u ovoj bodljikavoj žici, a lokalno stanovništvo se nada da u žici neće stradati ni Srne, a ni slovensko-hrvatski odnosi. Tina Kosor Giljević javila se sa hrvatsko-slovenske granice. Šengenski režim sve se više ruši. Švedska je od danas ponovno uvela granične kontrole za koje tvrdi da su privremene. Na samitu čelnika Europske unije i Afrike na Malti, posvećeno o migrantskoj krizi na Mediteranu, švedski premijer Stefan Löfven dobio je za taj potez podršku i nekih drugih europskih premijera koji ističu kako vanjske granice unije nisu dovoljno zaštićene.
Švedska je već zatražila od Europske komisije da se dio migranata koji su stigli u nordijske zemlje prebaci u druge članice Unije. Na taj način pridružila se Grčkoj i Italiji koje traže pomoć i veću solidarnost država članica u rješavanju migrantske krize. Unija inače ponudila afričkim zemljama 1,8 milijardi eura pomoći kako bi se postigao dogovor o boljoj kontroli migranata u Mediteranu i vraćanju stotina tisuća afričkih izbjeglica iz Europe u njihove domovine. Donijeli smo danas tu odluku kao i uvođenje identifikacije na granici. Moramo biti sigurni da se ljudi koji se ukrcavaju na trajekte za Švedsku mogu identificirati. Moramo biti sigurni da znamo tko dolazi u Švedsku. Moramo promijeniti rječnik koji koristimo i prestati govoriti da su migracije pozitivna stvar, jer to je posve u suprotnosti s onim što osjećaju građani Europe. Američki potpredsjednik Joe Biden dolazi u Hrvatsku. 25. studenog sudjelovat će na sastanku procesa Brdo Brijuni. O tome je danas Kolinda Grabar-Kitarović razgovarala sa svojim slovenskim kolegom Borutom Pahorom. Nakon dugih 7 godina, kada je u Hrvatskoj boravio tadašnji američki predsjednik George Bush, Zagreb će ponovno posjetiti visoki gost iz SAD-a, Joe Biden. On će se 25. studenoga čelnicima zemalja Europske unije pridružiti u okviru skupa Brdo Brijuni. Namjera je tog procesa kako poticati europske euroatlantske integracije na prostoru jugoistoka Europe, ali isto tako poticati i dobrosusjedske odnose, suradnju i praktične vidove suradnje, tako da će se naš sljedeći sastanak usredotočiti i na vrlo konkretne razgovore o tome kako se možemo i bolje povezati energetski, kako možemo zajednički rješavati mnoga pitanja iz domene sigurnosti, gospodarstva i tako dalje. Njegov dolazak najavljuje aktivniju ulogu SAD-a u rješavanju izazova s kojima se države jugoistočne Europe susreću. Biden je najviši američki dužnosnik koji dolazi u Hrvatsku otkako je Barack Obama na čelu Sjedinjenih Država. Da je Zagreb glavni partner Washingtona na jugoistoku, ali i na sjeverozapadu Europe, ovaj Bidenov dolazak to samo potvrđuje. Barem tako misle na Pantovčaku. O budućnosti prostora jugoistočne Europe ne odlučuje se više negdje drugdje nego ovdje. Da se ne razgovara o nama, nego se razgovara s nama i upravo pri čemu Hrvatska i Slovenija imaju vodeću lidersku ulogu. Brdo Brijuni kao strateški dijalog političkih čelnika zemalja europskog jugoistoka započeo je u Zagrebu 1. srpnja 2013. upravo na dan pristupanja Hrvatske Europskoj uniji. Pokrenuli su ga tadašnji hrvatski predsjednik Ivo Josipović i njegov slovenski kolega Borut Pahor. Osim predsjednika Crne Gore, Srbije, Makedonije, Albanije, BiH i Kosova, u Zagreb su pozvani i oni koji su do sada sudjelovali u procesu. Uz njega očekujemo i sudjelovanje predsjednika Europskog vijeća, gospodina Donalda Tuska, kao i lidera drugih država koje su do sada sudjelovale u procesu Brdo Brijuni i naravno lidera svih članova, svih država članica procesa Brdo Brijuni. Podsjetimo, Merkel je bila gošća samita u Dubrovniku 2014. a predsjednik Austrije Heinz Fischer sastanka na vrhu 2015. u crnogorskom ljetovalištu Budvi. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. A do kraja dnevnika idemo i u Split. Za bolji rad, ali i zaštitu, splitski prometni redari dobili male kamere na odjeći. Ivo Sanader do daljnjega ostaje u Remetincu. Vrhovni je sud prihvatio USKOK-ovu žalbu i vratio predmet o jamčevini Županijskom sudu na ponovno odlučivanje. Građevinski vještak prema odluci Vrhovnog suda treba pojasniti kako činjenica da 1/3 kuće u Kozarčevoj ulici nije etažirana, te činjenica da kuća Luke Bebića nema uporabnu dozvolu utječu na vrijednost samih nekretnina. Vještak treba pojasniti ukupne vrijednosti ponuđenih nekretnina s obzirom na to da su procijenjene vrijednosti iste kao i 2011. godine, a u međuvremenu je došlo do pada cijena na tržištu nekretnina. To znači da se sada mora donijeti nova odluka. Izvanraspravno vijeće će u ponedjeljak 16. studenog imati novu sjednicu kada će biti pozvan građevinski vještak i on će se očitovati na sve ove primjedbe koje je Vrhovni sud iznio u svojoj odluci.
Red na kaotičnim splitskim ulicama održava desetak prometnih redara. A kako su krenuli, splitski prometni redari postaće najmodernija služba u gradu pod Marijanom s obzirom na tehničku opremljenost. O čemu se točno radi, reći će nam naša Jelena Tešija koja je u Splitu. Nina, otkako su prije 4 mjeseca dobili dozvolu od Ministarstva unutrašnjih poslova za obavljanje rada, splitski prometni redari imaju pune ruke posla. Njihova glavna zadaća zapravo je unapređenje prometa u mirovanju. Kako bi to mogli ostvariti, pomaže im različita oprema uz ručne terminale, printere, softverske uređaje koji su povezani s uredima. Splitski prometni redari odnedavno imaju i kamere za terenski rad. Kako to sve skupa izgleda, što prometni redari uistinu rade u Splitu i kako Splićani reagiraju na njih, pogledajmo u prilogu. Ručni terminali, printeri, a odnedavno i kamera za terenski rad. Splitski prometni redari uskoro će postati najmodernija služba u gradu s obzirom na tehničku opremljenost. Trenutna posla prometnih redara je upravo takva, da jednostavno zahtijevaju visoku softversku podršku. Uz zaštitu prometnih redara od neprimjerenog ponašanja pojedinih vozača i njihovih neutemeljenih pritužbi, kamera služi i kao zaštita vozačima. Eventualno prekomjernog ponašanja i primjene ovlaštenja prometnih redara u njihovom svakodnevnom radu i postupanju. 10 prometnih redara, koliko ih trenutno djeluje u Splitu, dnevno ima i preko 200 postupanja. U poslu se svakodnevno susreću s različitim isprikama i objašnjenjima. Naslušali smo tipa, evo žena je ošla po kruh, evo samo da odi na bankomat, samo da kupim topli sendvič. Uglavnom su standardne isprike, ali za neke ne možemo stvarno imati razumijevanje, to je znači prvenstveno za mjesto invalida. A za autobusno stajalište također. Splićani se polako navikavaju na njihovo prisustvo i njihov rad. Velika većina ljudi u biti to prihvaća i pristojno se ponaša, ali uvijek imate nekakav mali postotak ljudi, pogotovo kad je u pitanju nekakva kazna, kojima je to jako teško prihvatiti. Gradu pod Marijanom prometni redari itekako su potrebni. Bahato parkiranje po autobusnim stanicama, okretištima, ono je stvarno prevršilo svu mjeru. Podhitno poduzme neke mjere da se to riješi. Vjerojatno da, pogotovo zbog parkiranja za invalide. Mislim, često ja vidim sam, ono, dođe, uleti, ostavi auto i mislim, to je malo bezobrazno. Posao prometnih redara u Splitu je sugrađanima pomoći u promjeni ponašanja u prometu. Zato im služi i kamera koja je, iako još uvijek u testnom radu, već zabilježila nekoliko situacija sa splitskih prometnica. Sa mnom u društvu večeras je i glavni prometni redar u Splitu, gospodin Sergije Vujnović. Gospodine Vujnović, vi imate kameru na sebi. Možete nam malo pobliže objasniti kako kamera funkcionira i koliko vam ona pomaže u radu? Pa gledajte, kamera funkcionira u biti na najbolji mogući način za prometne redare. Praktički dodirno, znači, ovog dugmeta ovdje koji pokreće kameru, ona iz stand-by znači, prelazi u snimanje. I snimanje praktički ne počinje onog trenutka kad se stisne dugme, nego snima jedno 30 sekunda prije samoga stiskanja dugme. Tako da praktički zabilježi sve ono što se događalo i prije samog pokretanja kamere. To je naravno jako dobro jer to da kasnije nema nedoumica oko postupanja prometnih redara i oko ponašanja stranaka koje ponekad znao biti eto nezadovoljne i malo reagirao burnije, ali ništa to nije spektakularno, posebno s obzirom da se ipak radi o Splitu u kojem je mediteranski mentalitet izražen, pa su ljudi malo bučniji i glasniji. Tako. Odnedavno imate kameru, je li vam ona do sad pomogla u radu, kakva su iskustva, jesu li možda ljudi mirniji kada vide kameru da ih snima? Pa gledajte, ljudi su i mirniji kad vide kameru da ih snima iz razloga što se vjerovatno osjećaju malo nelagodno, ne žele se ponašati onako kako bi se ponašali da ih se ne snima. Tako da u tom kontekstu kamera pomaže i naravno da će biti od koristi u budućem radu prometnih redara. Vi ćete uskoro dobiti i neke nove inovacije koje će još više poboljšati vašu tehnološku opremljenost. O čemu je riječ? Pa gledajte, od početka ovoga svega, znači kad smo počeli sa radom, sasvim je jasno bilo da ne možemo baš na svaki dio grada doći pješke ili na noge. Tako da u svakom slučaju je prijevoz najbitniji i sad smo dobili jedno malo auto, jednu pandu, ali za grad Split, kao što je grad Split, praktički je vrijeme
360 dana u godini dovoljno dobro da se može voziti motore, odnosno skutere. Nabavilo se i 3 skutera, čekamo da oni dođu, očekujemo svako malo da će oni biti tu. 3 skutera koja su električna skutera, znači ekološki smo osvješteni, što je jako bitno, i to je jedna inovacija koja će stvarno pomoći u radu prometnog redarstva i dignit će maksimalnu učinkovitost. A evo, kao što je gospodin Vujnović istaknuo, uz ova nova tehnološka pomagala, odnosno uz jedan automobil i 3 električna skutera, splitski prometni redari puno bolje, puno učinkovitije, puno brže će obavljati svoj posao te uvesti red na splitske ulice, ali i parkirališta. Jelena Tešija javila se iz Splita. A naš meteorolog Dorijan Ribarić u vremenskoj prognozi najavljuje kratkotrajnu promjenu vremena. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Dobra večer. I dalje se nalazimo u prostranom polju anticiklone, pa sunca i topline uglavnom ne manjka, barem u poslijepodnevnim satima. No s tim se ne bi složili mještani većeg dijela sjevernog i srednjeg Jadrana, gdje magla i sumaglica kvare takav dojam. Niska oblaka se danas dulje zadržavala čak i u poslovično vjetrovitom Senju. Oblačne formacije se zadržavaju daleko od naših krajeva, a slično će biti i sutra, čak do vikenda. U takvim okolnostima vedro će se zadržavati na krajnjem jugu, a u ostatku ponovno može biti magle i niskih slojevitih oblaka. Magla i smanjena vidljivost bit će nešto češće pojave na otocima te prema otvorenom moru. To sivilo bi se ponegdje moglo zadržavati i veći dio prije podneva, a nakon toga očekujemo sve više oblaka prema kraju dana, no zadržat će se uglavnom suho. Sigurno će biti i sunčanih razdoblja, nešto duljih u Dalmaciji. Što se vjetra tiče, bit će uglavnom slab do poslijepodne, ponegdje umjeren jugozapadni, a u mnogim krajevima će oni izostati. Iduće noći temperature malo niže nego noćas, u nizinama uglavnom od 3 do 7 stupnjeva, u višem gorju je koji stupanj više od toga. Na Jadranu od 10 na sjevernom do 13-14 na južnom dijelu. Najviše dnevne temperature i dalje visoke za ovo doba godine, iako niže nego prethodnih dana, uglavnom oko 16-17 stupnjeva unutrašnjosti, a nešto toplije će biti na Jadranu. Za vikend prodor hladnijeg zraka sa sjevera, a očitovat će se uglavnom u osjetnom padu temperatura, no tek na prosječne vrijednosti za ovaj dio godine. Uz više oblaka moguća je mjestimična slaba kiša ili rosulja, no u mnogim područjima će ona u potpunosti izostati. Već tijekom nedjelje očekujemo razvedravanje, barem djelomično. Kako se čini, to razdoblje suhog i stabilnog vremena potrajat će i tijekom idućeg tjedna, a uz vjetar s juga će ponovno biti ugodnije, no su ipak nešto manje sunčanih sati nego smo navikli u ovoj prvoj polovici mjeseca. Toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Gledali ste Dnevnik N1 televizije, sve vijesti pratite na našem portalu N1 Info, a u 22 sata gledajte Dnevnik s Markom Perožićem. Hvala na pozornosti i ugodno večer.